obrtnika. Da imate 11 zaposlenih zajedno s nama, 12, jedna je djelatnica na porodiljnom dopustu. Dobro, čujemo evo malo jednu osobnu kartu Pa razloga. znači ovaj obrt je otvoren 1996. godine, znači iduće godine slavimo 30 godina postojanja. Ovo zemljište smo kupili 97. godine, 98. je počela ova pilana. Znači, pomalo smo radili tako, znači bavimo se znači preradom drveta, radim idejnu građu, konstrukcijsku građu, većinom uglavnom proizvode ide za inozemno tržište, znači Austrija, Italija, Njemačka, Švedska i tako. Radimo znači po narudžbama kupaca, ključivo, znači po dimenzijama, znači to su poluproizvod, parkete za namještaj, za podove, za drvne ploče, tako, zlapno. Današnji uvjeti za obrtnike, kako bi ih ocijenili? Pa gledajte, što se tiče suradnje baš sa gradom Bjelovarom, znači to moram naglasiti da je vrlo dobra i uspješna. Znači imaju znači pozivi koji javni pozivi jesu, znači imamo uspješnu suradnju sa gradom, inače sa gospodinom Brajdićem kao što je naglasio. Znamo se i prije dok je radio u Hrvatskoj gospodarskoj komori i stvarno je osoba koja želi pomoći u stvarno svojim mogućnostima i sve. Znači to je. Tako da je to nemam šta reći o ovome. Koristite li gradske mjere, županijske, državne, neke subvencije, pomažu za to? Pa trenutno ne koristim, a prije jesam koristio, znači koristili smo za nabavku strojeva, opreme i tako što je. Da, u principu sad je trenutno, mi smo sad, kako bi rekao, znači prerasli jedan dio, znači nama sad investicije koje radimo više nisu par tisuća eura, znači to se odnosi na veće ulaganje, svema ostalo, to je sad smo između, recimo. Sad bi trebali znači preći u nekakav više finalni stupanj prerade i to u planu. To je 10,38% povećanje, što je nekakva tendencija rasta, što je rekao je gospodin Brajdić od 2017. godine, kada je bilo 570 obrta, čak više od 66%. Moram naglasiti o uspješnu suradnju sa gradom Bjelovarom, gdje je grad Bjelovar podupire i obrtnike, kao i rad, kao i kroz razne potpore i što strukturnu, što novi projekti gdje naši obrtnici toliko ne s obzirom da su mali ne sudjeluju kao glavni izvođači, već kao podizvođači, gdje svakako ima posla za njih i što je najvažnije za nas kao udruženje, ugovor o sufinanciranju rada udruženja obrtnika, gdje grad sufinancira temeljem ugovora koji je, evo samo da napomenem, 2019. znači sukladno sa svojim mogućnostima bio nešto manje od 10.000 eura, do prošle godine 14.000 eura, a ove godine evo sada potpisujemo na 18.000 eura. To su strogo namjenska sredstva, to nisu sredstva za rad udruženja obrtnika, već namjenska sredstva za naše obrtnike koji to sudjeluju na raznim manifestacijama, sajmovima, edukacijama i seminarima. Gdje mi kao udruženje jedno od rijetkih, možda i jedino, znači pokrivamo te troškove sa 70% njihovih troškova, gdje je svakako naši obrtnici olakšana i prezentacija svojih proizvoda, a i promidžba samog rada. Nisam pitala gospodina Miroslava hoće li on koristiti ovaj put. Pa mislim da i koristi, mi svi to koristimo, jer prošle godine smo kao izlagači posjetili 8 sajmova, naši obrtnici svakako. Organizirano smo posjetili 2 sajma, svake godine imamo sve više izlagača, evo prošle godine što se tiče ovih naših sajmova proljetnih i jesenskih, već sada imamo više prijava od prošle godine, znači a prijave su još u tijeku za proljetni sajam, dok pčelarskom sajmu koji je bio prije 2 tjedna, 3 puta više izlagača. Hvala. I svakako koristimo ovu priliku da se zahvalim stvarno na odličnoj suradnji gradu Bjelovaru, gospodinu gradonačelniku Hrebaku, dogradonačelniku Brajdiću i njihovim suradnicima na potpori koja stvarno dosta daje prilike, evo i vidi se po porastu obrtnika koji to koriste, da je to stvarno jedna dobra ideja.